Oče nadbiskupe, ljude se trpa u vagone i odvozi kao stoku. Dik! Dijana Budisavljević za vrijeme Drugog svjetskog rata navodno je spasila 7000 djece, što je impresivna brojka kad se usporedi sa onim što je radio Oskar Schindler. Jer Dijana Budisavljević je stvarno bila prava humanitarka u razdoblju kad se to baš nije toleriralo, a Boga mi ponekad se kažnjavalo i robijom i smrću. Kad bi se obratila ustaškim vlastima da su srpska djeca i mali Romi u groznom položaju, tad se smatralo da Židovi imaju svoju općinu koja se brine za njih i da će s njima biti sve u redu, ali ona se baš na ove dve ugrožene skupine orijentirala. I naravno, ovi nisu makli ni malim prstom. Međutim, kako je ova bila Austrijanka i otprilike znala je kako se rade te stvari, ona se obratila Nijemcima koji su prisilili ustaše i ona je dobila dozvolu da obilazi logore koji su bili puni djece s Kozare. To je bilo strašno i ona sama kaže da je u jednom razdoblju kad je shvatila da većina te djece koju je ona odabrala neće izdržati put u nezagrijanim vagonima do Zagreba, ona je prvenstveno se orijentirala na malo zdraviju djecu koja bi u takvim uvjetima ipak preživjela. To je bila dosta gadna odluka, ali ta vrsta ljudi je na nju bila spremna. Obično se takvi filmovi kod nas rade kao nekakvi spektakli, nekakve teške drame, Bog te pita šta. Dana Budisavljević je prvenstveno htjela da pomiri razne fakture i priče i slike. I moram reći, u tome je jako dobro uspjela. I super je da je ona izborila sve te najvažnije nagrade u Puli. Zašto ih je ona izborila? Izborila ih je zato što u tom filmu njen koncept jako dobro funkcionira. Sve je crno-bijela fotografija, znači ujednačeni su igrani dijelovi, ujednačeni su iskazi svjedoka i ono malo dokumentarnog materijala koje je ona našla, a u jednom se pojavljuje i prava Dijana Budisavljević i stavila ga je točno na pravo mjesto, tako da kad film završi, stvarno imate onako knedlu u grlu. I to je, moram reći, najveća pohvala tom filmu koja se može dati, jer on je s jedne strane umjetničko djelo, a opet je svjedočanstvo o jednom vremenu. Opasno je. Obećaj mi da ćeš prestati s akcijom. Bojim se da vam niko neće moći izdati dozvolu koja bi vam garantirala sigurnost. Čiz. Sve Srbi. Ocjena dnevnika Dijane Budisavljević po meni je, s obzirom na sve što je redateljica uspjela napraviti, je čista petica. Jer je to film koji možemo vani pokazivati i ne sramit se. A to je svakako film koji će ići po vani, zato što je to je zapravo naša Schindlerova lista. I vrlo je zanimljivo kako je ona radila te igrane dijelove. Manje više likovi su snimani sa leđa, ako su sa lica, šutljivi su, nema tu velikih nekakvih emocija, nema kričanja. Pomislite samo šta bi se dogodilo da je, recimo, radio taj film, da ne griješim dušu, Veljko Bulajić ili Antun Vrdoljak sa isto ovakvom temom, tu bi sve frcalo od emocija. Ovdje je to malo ispod i to je pravi način da se ispriča takva stvar, jer vam je rečeno sve bitno
i ja mislim da puno više od toga ne treba.